Nakon napornog dana poželjno je odmoriti svoje oči. Za početak protrljajte dlanove kako biste ih zagrijali i prislonite ih na oči. Nekoliko puta duboko udahnite i izdahnite. Opustite svoje oči gledajući gore dolje. Ponovite nekoliko puta. Usmjerite pogled lijevo desno. Kružite očima u smjeru suprotnom kazaljke na satu. Kružite očima u smjeru kazaljke na satu. Ponovite nekoliko puta. Pogledom pratite prst naprijed-nazad. Ponovite. Pratite prst lijevo-desno. Slijedite prst gore-dolje. Lijevom rukom prekrite lijevo oko. Pratite prst desne ruke naprijed-nazad. Pratite svoj prst lijevo-desno. Pogledom slijedite prst gore-dolje. Promijenite ruku i radite isto i za drugo oko. Redovitom primjenom ovih vježbi poboljšavate svoj vid i čuvate zdravlje svojih očiju.